Ja sam čuo jednu rečenicu samo, kad kažem čuo, nije bio zvučni glas u ovom periodu od prošlog bračnog zajedništva na ovamo, a to je da li mi čuvamo naš zavjet ili da li se sjećamo našeg zavjeta. Jer znate, bračni drugovi su dali zavjet. Ja se dobro sjećam vas koji ste stajali predamnom, a sjećam se i sebe prilikom duhovnog vjenčanja i davanja zavjeta. Zavjet koji dajemo je ozbiljna stvar. Je li se mi sjećamo naših zavjeta i držimo li naše zavjete? Ja ću krenuti otud. Ja sam si uzeo vrijeme i uložio napor, pa ima mali uradak naziva: bolje je ne učinit zavjet nego učinit, a ne izvršit. Dakle, ja hoću da se mi dobro pozicioniramo i da razumijemo da oni koji su se zavjetovali čak i pred matičarom, jer su se u stvari vjenčali pred Bogom, i onda pred Bogom koji su se duhovno vjenčali, a to su svi koji su se ovdje duhovno vjenčali i oni koji su se u crkvi vjenčali, bez obzira, jer su se trebali vjenčati na način da se povežu za vječnost pred Bogom, to je zavjet, oni bi trebali živjeti u svetoj ozbiljnosti da su dali Bogu zavjet. I jednom kad si Bogu, i svi vi koji još niste naravno, trebate to imati na umu, jer to se preolako svača. Ovaj tekst na kraju, ja sam iskoristio neke misli od jednog autora, nije bitno, stihovi su bitni, on kaže ovako: zavjet koji se danas, ovo je kraj, zavjet koji se danas možda najčešće krši, bračni je zavjet. Obećanja dana u Božjoj prisutnosti gaze se kao da nemaju veliku važnost. To isto oskvrnuće svetosti. Prelako mi, vi, one, govorimo nešto, a ne stojimo iza toga. Ali kad to činimo u njegovom prisustvu, to ima jednu posebnu težinu. Na nas stavlja odgovornost i u slučaju da kršimo taj zavjet, ili da je to bila isprazna riječ, onda je to na našoj strani grijeh. Kad učiniš zavjet Bogu, ne okljeva izvršiti ga, jer njemu nisu mili bezumnici. Što si zavjetovao, izvrši. Knjiga Propovjednika, 5. poglavlje, 4. stih, naziva bezumnicima koji se pred Bogom zavjetuju, a kasnije ne izvrše. Ponovit ću. Nadam se da se sjećate da je vaša veza, ako je veza, bračna veza, uspostavljena pred Bogom. Mi to cijelo vrijeme ovdje govorimo. Imamo i poglavlje na temu, je li tako? O brakovima koji su sklopljeni pred Bogom i pred ljudima. To je ogromna razlika. Ogromna razlika. Jer jedno je kad Bog spoji, a drugo je kad ljudi spoje. Ono što ljudi spoje nije spojeno. To je skroz drugi proračun. Ali kad Bog spoji, kad se traži zavjet, to je jedna posebna ozbiljnost nad time. Kad učiniš zavjet Bogu, ne okljeva izvršiti ga, jer njemu nisu mili bezumnici. Što si zavjetovao, izvrši. Ono što je meni došlo, dakle, ovo sve dođe iza. Znači, ovo je došlo iza, sve što sad slijedi je na njemu, to je, ali ovo je meni došlo. Da li mi poštujemo naš zavjet? Da li se sjećamo onoga što smo zavjetovali? Je to bio trenutak, znaš, kao bili smo na koncertu, pa smo bili u suzama i ne znam, ono, znaš, popili smo pivu. Jer u slučaju da je tako bilo, to je oskvrnuće svetosti. U slučaju da nije bilo tako, onda je to grijeh. Isprazna riječ. Dobro. Ne moraš, kaže, vidi, ponovljeni zakon 23, 22 stih, no ako se uzdržiš od zavjetovanja, neće ti biti grijeh. Ali, ponovljeni zakon 23, 21 stih, kad zavjetuješ zavjet Gospodu Bogu svome, ne okljeva ispunit ga, jer Gospod Bog tvoj zacijelo će ga tražit od tebe i bio bi ti grijeh. Stoga, bolje je ne učinit zavjet, nego ishitreno nešto činiti.